Neće neko drugi razumjeti. Bliže, bliže malo, ne bojte se vatri ovo. Ko ima grijeha, sad sve izgori ovo. Moram bliže vatri. Moram bliže vatri. Ajde ti kuda vatri. Ja ne, pa nešto riječi, reći ti možeš ovdje sa tom kamerom. Možeš slovo da vidite onaj prema vas i on... Mogu govoriti ja sada, kao djete u školi. Dragi mještani iz sela Uvovića, ja vas želim kao župnik župe rođenja Blažene Djevice Marije ulice pozdraviti. Želim evo ovu večer biti s vama jer ste vi u okviru Savskog cvijeta 2012. organizirali Dani Svetoga Ilije Ulović 2012. Zahvalan sam evo nogometnom klubu Hašk Napredak iz Ulovića kod Brškoga našega koji je ovdje organizirao športsko-kulturnu manifestaciju u okviru, kažem, Savskog cvijeta i u okviru Dana Svetoga Ilije Ulović 2012. Danas na 19. srpnja 2012. evo u ove večernje sate mi želimo svečano započeti lilanjem u oči Ilina, kako se to obično kaže. Nadam se da vi stariji dobro znate taj običaj i da ćete taj običaj prenijeti i mlađima koji evo zaista u velikom broju ovdje lijepo sudjeluju. Želim uz pozdrav i čestitke otvaranjem ove kulturno-športske manifestacije ovdje u Loviću svima vama koji ćete sudjelovati i koji ste uzeli udjela da bi se ovo sve moglo organizirati, želim čestitati. A ujedno, evo kao župnik župe rođenja Blažene Djevice Marije ulice, reći da je sutra centralni događaj, a to je proslava Svetoga Ilije ovdje u Loviću, Svetom misom u 11 sati, koji će predvoditi župnik iz Lovika, fra Petar Matanović. A prema starom običaju, sa modernom, ovako jednom spravicom, ja ću prići ovdje krijesu i zapaliti, a kasnije će se, evo, cijeli program nastaviti druženjem i ovdje, a također i na športskom poligonu. Thank you.
Pa iskurca se. A stavi na vatru, stavi na vatru gore, stavi na vatru i iskurca se, tako. Dobro je, gori vam sad. Ajde, obiđite oko vatre. Obiđite oko vatre, ajde. Hadi.
Yeah, that's